Marcel. Točnije 15 ugovora u sklopu komponente A, razvoj STEM vještina kroz opremanje školskih učionica STEM opremom i 4 ugovora iz komponente B, uspostava regionalnih centara za osnovnoškolski odgoj i obrazovanje u STEM području. Prije uručivanja ugovora vrijeme je za pozdravne govore. Za početak za govornicu pozivam državnog tajnika Tomislava Paljka. Državni tajniče, izvolite. Kolegice, kolege, dame i gospodo, naravno mi je nemalo zadovoljstvo pozdraviti vas u ime ministra znanosti i obrazovanja, gospodina Fuchsa, svoje osobno ime, na ovako lijepom događaju, ovako lijepoj prigodi, čestitati svima koji ste se odlučili staviti u koštac sa ovom vrlo vrijednom našom, rekao bih, stalno i popularno nazivanom granom koju zovemo STEM, a vidim da je u stvari tu napravljen velik iskorak i u onom STEM, dakle ušli smo i u društvenu humanističku područje bez kojega u stvari nema našeg razvoja. Naravno da se savršeno uklapaju ove vaše projekti sa onime što ulazi u viziju i razvoja strategije Republike Hrvatske do 2030. ali naravno i nacionalnog plana razvoja sustava odgoja i obrazovanja, ne samo u osnovnoškolskom nego i ranom i predškolskom i sve ono što činimo u strukovnom srednjoškolskom obrazovanju, pa naravno i onda i u visokoškolskom, odnosno studijskom. Htio bih reći da već iz samih naziva ovih vaših projekata vidljivo je koliko je tu kreativnosti, koliko je to znanje, energije i volje uloženo. We have for several years now talked about how we need to make Europe greener, more competitive and more inclusive, as we saw in the beginning. Now we start to practice. We have talked, we have planned, we have talked. And this is not only about the individual projects, but we have to bear in mind the whole framework for our cooperation as was presented in the beginning here. We face huge challenges all over the place, in all countries in Europe. Poštovani veleposlaniče, vaša ekscelencije, gospodine Blankenburg, poštovani državni tajniče Ministarstva znanosti i obrazovanja, župane, zamjeniče župana, svi vi prisutni ovdje danas, naši korisnici, gradonačelnici i njihovi zamjenici, ravnatelji škola, veliko mi je zadovoljstvo vidjeti vas danas ovdje u ovako velikom broju na dodjeli ovih ugovora. Svi vi koji ste i korisnici i partneri, s razlogom ste danas ovdje, vrijedni ugovori više od 22 milijuna eura biti će dodijeljeni u sklopu ovih naših programa. Danas, točno konkretno njih 19, vrijednost je 19,6 milijuna eura. Dostupna sredstva i sve benefite kao država članica Europske unije. Govoreći o zelenim i digitalnim tehnologijama, o novim fondovima u razdoblju do 2027. godine, dostizanju zelene agende Europske unije, govorimo o unapređenju i tranziciji i transformaciji našeg gospodarstva. Bez kvalitetnih djelatnika, bez kvalitetnih stručnjaka u budućnosti to naravno više neće biti moguće i zato je upravo ono što vi radite danas vrlo važno.
Hvala vam.